biti, zato mi je strah dobrim dijelom, u situacijama kada bi, kada bi svećenik eskalirao sa svojim dodirivanjima, ja bi imala ogroman strah. To je strah i užas koji sam ja osjećala i koji bi ja duboko potisnula nakon te situacije. Anu je svećenik Zlatko Rajčevac iz Župe u Sotinu u Đakovačko-Osječkoj nadbiskupiji seksualno zlostavljao gotovo 10 godina, priča nam, između 2000. i 2010. To je krenulo već negdje sa 8-9, s tim da kažem, kad sam ja već bila 12-13, kad sam išla u pubertet i kako sam ja sazrijevala u biti tjelesno, to je dodirivanje postalo puno intenzivnije. Već sa 12 godina pokušala je svojima reći što se događa. Jer je on znao mene mazit po bedru pred njima. Oni to uopće nisu registrirali. Ja sam se jako uplašila, nakon toga su moji roditelji došli doma. I kad je on otišao, onda sam ja rekla majici, ja sam imala 12 godina. Tada roditelji nisu imali snage povjerovati u Aninu priču. Nisu je shvatili ozbiljno. Konačno je progovorila o svemu na uskršnjem ručku 2016. na kojem je u gostima bio obiteljski prijatelj Marin Sovar. I sam je imao iskustvo seksualnog napastovanja i to ju je ohrabrilo. Kada je Marin pričao o svojoj situaciji, ja sam rekla pa i meni se to dogodilo sa svećenikom. Moji roditelji, mama je bila užasnuta, jako je dramatično reagirala na to kao da to uopće nije znala, što u meni izazivalo osjećaj zbunjenosti, razumijete? Jer dugo sam ja bila toga svjesna da ljudi podsvjesno znaju što se događa, ali se ignorira situacija tijekom tog perioda, 10 godina što se događalo, jel? Anina majka nije imala snage stati pred kameru. Krivi sebe što je to toliko trajalo. Ana danas priča strašne detalje svećenikova odnosa prema njoj. On je meni pokazao oružje. Ja se sjećam u tom trenutku kad je on meni pokazao pištolj, da sam se ja pitala zašto on meni uopće pokazuje pištolj. I meni to cijelokupna situacija nije bila ni jasna, ali to je jednim dijelom zastrašivanje. Ana se u strahu povukla u sebe, s godinama je oboljela od teške anoreksije i depresije, a svećenik je godinama bio moralna vertikala za mještane. I Marin Sovar ga je poznavao jer je i sam odrastao u Sotinu. To je bila sramota velika. Znači u Sotinu je upravo Zlatko Rajčevac objavio da sam se odlučio za redite, sam tražio preporuku od njega. I onda se dogodi tako nešto, mladoj osobi koja je cijeli život u crkvi, koja uistinu vjeruje u tu instituciju. Marinov zlostavljač bio je drugi svećenik, Zvonimir Kurečić sa zagrebačkog Kaptola, koji je Marina, tada svećeničkog kandidata, pozvao da šiva misne halje i jednom prilikom nasrnuo je na njega. Zašto ja nisam prijavio to što sam doživio? Zašto nisam imao hrabrosti? U ono vrijeme nisam imao hrabrosti. Još nisam bio ni diplomirao. Tko će mi vjerovati? Svjesni smo koliko je moć. Znači, ja se nisam usudio. Ali sam govorio, moj krug ljudi, svi koji su bili moji poznanici, su znali što sam ja doživio. Rekao je i majci. Od Marina je doznala i za Aninu strašnu priču i odlučila da to ne može ostati tajna. 2016. Anina majka i Nevenka Sovar ispričale su nadbiskupu Đuri Hraniću sve o zlostavljanju koje je Rajčevac godinama provodio nad djevojčicama. Napomenule su da znaju za još jednu žrtvu osim Ane. Rekli su da ne žele prijaviti policiji, da žrtva nije u stanju svjedočiti, samo neka ga skloni s oltara da ne može više naškoditi drugim djevojčicama. Mi nismo niš drugo tražili, samo da zaštitimo djecu. Nažalost, nije ništa napravio. Godine su prolazile, mi smo čekali ništa. I sad je on sazvao novinare da on sebe opravda. Eto. I mi ispadamo krivi. Prije 2 dana Đakovačko-Osječki nadbiskup sazvao je izvanrednu konferenciju za novinare zbog, citiramo, neistina koje u javnosti širi jedan novinar. Novinar je Hrvoje Šimičević koji istražuje slučaj godinama. U Novostima je objavio niz tekstova s detaljima koji opisuju kako je Hranić godinama znao da Rajčevac zlostavlja djevojčice i usprkos tome ga nije sklonio s oltara gotovo do pred smrt. Zašto ste mu omogućili da bude sve do ožujka 2020. u istoj župi u kojoj je po optužbama roditelja i župljana pojedinih zlostavljao djecu? On je tada bio tipični starac. Starca kad mičete iz njegovog životnog ambijenta, njemu se ruše svjetovi. U toj dobi, u takvom stanju u kakvom je bio, nisam smatrao da je sad on prijetnja za okolinu.
Kada vam se majka žrtve obratila 2016. Dakle, bilo je riječ o zlostavljanju koje je trajalo 9 godina. Radilo se o djevojčici od njene 9. do 18. godine. Da. To vam nije bilo dovoljan razlog da ga uklonite kada ste to mogli po kanonskom pravu? Ja sam to ozbiljno shvatio. Međutim, s druge strane, poteškoća je bila u tome što mama, jer pazite, na temelju samo prijave mi možemo i puno gore stvari i susrećemo se s puno gorim stvarima, da je zlostavljanje povezano sa ispovjedaonicom i sličnim stvarima, što ovdje nije bio slučaj. Dakle, ja nisam, majka nije tu pružila, dakle, postojao je njezin iskaz, ono što ona kaže, nije dopustila da razgovaram sa kćerkom. Ja onda dakako da nisam to htio nasilno činiti. Kažem, već sam bila u teškoj depresiji, anksiozi, paničnim napadajima, što je eskaliralo sa 22-3, je to već uzelo maha, razumijete, gdje ja sam bila svjesna situacije koja se meni događa, ali nisam više bila se mogla nositi sa problemom konstruktivno, nego autodestruktivno. Jel? Otišla, ja sam svu krivnju okrenula na sebe, prema tome imala sam problem sa suicidom. I rekla sam svojoj majici da ne poduzima ništa, međutim majka je imala potrebu reagirati na bilo koji način, da nekako ja imam osjećaj da ona je htjela na neki način iskorigirati situaciju. U zapisniku koji je Hranić potpisao 2016. vidljivo je da su mu majke ispričale za seksualni napad drugog svećenika, Zvonimira Kurečića, na Nevenkinog sina Marina. Hranić je tu očito dobio ideju da preko Kurečića kontaktira njegovu žrtvu da bi došao do Ane. Što vi mene zovete? Što vi hoćete više od mene? Što me zovete? On meni kaže, pa ja zovem u ime nadbiskupa Hranića. On me molio da te nazovem, evo, on treba nešto šivati. Ja sam mu rekao otvoreno, ne treba me zbog šivanja, treba me zbog zločina. Zbog pedofilije me treba. Znam ja zašto on mene treba. Joj, pa ne znam, ja znam. Hranićeva ideja da od jednog svećenika zlostavljača dozna kontakt njegove žrtve koja bi ih trebala spojiti sa žrtvom drugog svećenika, Marina je šokirala. Nazvao je Hranića. Ja sam se javio na mobitel i gospodin Sovar ljutit da ja, jer ja nisam razumio, ja nisam znao šta se događalo između njega i toga svećenika. Kako ste onda doznali da se poznaju? Pa zato što je mama, gospođa, kad su bile kod mene, spomenule da je kontekstu? Njezin sin, a da toga njezinoga sina, ja sam to doživio kao da je to sad nekakva garancija da ga još pozna jedan svećenik. Ne znam sad više ponoviti riječi, ali kao da je bio ovaj... Da ga je zlostavljao da, prije 10 godina. Ja ga pitam, otkud vama ideja da vi tražite mog zlostavljača da me nazove, a moja mama vam je rekla što se meni dogodilo? Ne, pa nisam ja mislio ništa, ja nisam nešto mulja. Ja sam nekako si mislio, možda on ima vaš broj. Marin mu nikada nije dao Anin broj, no za shvaćanje ukupnog konteksta koji potvrđuje da je Hranić svjesno štitio svećenika Rajčevca, važan je još jedan događaj. Misa za krizmu u Sotinskoj župi 2017. na koju je iz Đakova stigao nadbiskup Hranić i bio uz rame župniku Zlatku Rajčevcu. Poslije krizme je izveo svećenika pred oltar i da ga pohvali kao on je dobar svećenik, iako ga neki ljudi kleveću. I ja sam se razljutila i kad sam došla kući, ja sam napisala pismo. Stigla su mu dva pisma, i od Anine majke i od Nevenke. Obje šokirane njegovom podrškom svećeniku zlostavljaču i javnom osudom župljana koji ga kleveću, kako je rekao. Zaprijetile su mu papom i Vatikanom. Onda je on prijavio policiji. Ali još uvijek ga nije sklonio sa oltara. Još je on bio zlostavljen nakon ovih drugih curica, još jednu djevojčicu zlostavlja. Đuro Hranić prekjučer je novinare uvjeravao da je učinio sve što je mogao, da suosjeća sa žrtvama, pa je zato svećenika prijavio DORH-u. Zašto ste onda ustužili nju i gospođu Sovar za klevetanje svećenika usred pune crkve u Sotinu? Ne čini se iz toga da ste im vjerovali. Ako nekog prokažete za klevetanje, to po definiciji znači da ne vjerujete. Prijava je tu, treba uzimati ozbiljnu prijavu, ali to još uvijek nije gotov dokaz.
Ana je pratila Hranićevu konferenciju za novinare. Nakon godina psihoterapije, konačno je stala na noge i osjeća se dobro. Hranićeve izjave u Kažani ti najmanje nisu iznenadile. Definitivno je ostavio dojam kao da nadbiskup ima empatiju za svog kolegu, zlostavljača, a ne za djecu koje su se, koje on nanio štetu. Meni to nije iznenađujuće, jer on svećenik je sam meni rekao u cjelokupnoj toj situaciji, u periodu od tih 10 godina, da biskup Srakić tada je njegov prijatelj i Hranić je u biti nasljednik Srakića. Tako da, o čemu mi tu pričamo, razumijete? Oni su imali prijateljske odnose unutar cjelokupne institucije crkvene i mene to ne iznenađuje. On drži leđa na određeni način svećeniku i cjelokupnoj situaciji. Vi držite govor na njegovom sprovodu i citiram, kažete da je bio sa svim saznanjima, da je bio čovjek pun empatije, veoma osjećajan, koji je volio svoje župljane. I sve da je pokojni župnik tada, kad je župnik umro, bio i osuđen za ono što mu se pripisuje, to ne dovodi u pitanje ono što je bilo poznato njegovim župljanima i nama svećenicima, da je doista velečasni Rajčevac. Svi oni koji su ga poznavali, njegovi župljani i tako dalje, da je on bio čovjek osjećajan koji je volio svoje župljane. 2021. Zlatko Rajčevac je preminuo. Hranić ga je sahranio uz počasti. Državno odvjetništvo nakon toga obustavilo je postupak u kojem je Rajčevac bio optužen za zlostavljanje 5 djevojčica. Ana kaže, nije problem samo u crkvi, nego i u državi. Niti Rajčevcu, niti Hraniću nije pala ni dlaka s glave. Ja sam dala izjavu za policiju, ja sam išla i na sud. Ništa od toga niti je izašlo u javnost, niti je nekakvo suđenje, niti presuda iznešena, nego se situacija cjelokupno iznegirala. A ja kao osoba sam morala se praktički bacati u traumu, ne bi li uopće sucu ili bilo kome drugom išla govoriti o tome. Jel? Marin Sovar svoju priču ispričao je u Globusu 2018. A trebalo je proći još 2 godine da od Kaptola konačno dobije priznanje zločina i obavijest o tome da je Kurečić kažnjen. Kazna mu je, kasnije je doznao Sovar, premještaj na otok Pag, gdje i danas živi. Đuro Hranić jučer je novinarima rekao da se ne osjeća odgovornim i da ima priliku danas ne bi ništa drugačije učinio. Njegova je odgovornost što on nije nas poslušao. On nije nas poslušao za tu prijavu za štetu za djevojčice. Hranić je o slučaju Rajčevac izvijestio Vatikan. Kongregacija ga je tvrdi oslobodila svake odgovornosti. Apostolskom nunciju je Hrvoje Šimičević nedavno poslao kompletan opis slučaja tražeći reakciju. Đuro Hranić je nakon toga sazvao konferenciju za novinare. Ja u savjesti ne osjećam da sam pogriješio zato što je velečasni Rajčevac još ostao u župi. Podsjetimo 2016. kada je prvi put doznao za zlostavljanje, majkama je rekao da mora nešto napraviti u roku od 15 dana. No svećenika nije maknuo još 3,5 godine. Naša redakcija danas je od nuncija dobila odgovor da im treba vremena da se upoznaju s detaljima Hranićevog javnog istupa te da će ga onda komentirati.